Ne, provjerit ćemo to što ste sada rekli, ali ono što je ključno, bih rekao na čemu jako puno radimo i to je isto jedna radna grupa na kojoj sam osnovao, koju isto tako osobno vodim, je vezana za takozvani projekt Zagreb. Projekt Zagreb je preko 300 milijuna eura investicija do 2029. godine i primarno iz EU fondova, znači mislim da skoro 80% bi trebalo biti financirano iz EU fondova, kako bi se proširila dostupnost kanalizacije, odnosno javne odvodnje u gradu Zagrebu, ali isto tako i vodoopskrbe za ona najteža naselja koja su uglavnom rijetko naseljena, kvartovi poput Brezovice i jednog dijela Sesveta, te ova brdska naselja koja su prije svega u zoni oko Medvednice. Znači tu, to je ključno i na tome najviše radimo, imamo dvije stvari koje još trebamo raščistiti, većinu građanskih dozvola smo riješili, preko 90% imali smo pravnih i nadamo se početkom sljedeće godine bi trebali imati apsolutno cijelu dokumentaciju gotovo. Znači to će biti najveća investicija u vodoopskrbi i odvodnju u povijesti Zagreba.